Zdravo, evo nešto zanimljivo. Veracity, Vera i rug pull narativ, kronološka analiza činjenica, tokenomike i gubitka povjerenja. Kripto tržište ima jednu osobinu koja se stalno ponavlja. Kada se povjerenje jednom poljulja, činjenice više ne putuju same. Njima prethodi narativ. U takvom okruženju, pojedini influenceri, senzacionalistički profili i sakupljači klikova često preuzimaju ulogu sudaca, iznose teške optužbe u jednoj rečenici i ostavljaju publiku s dojmom da je presuda već donesena. Ilustracija prikazuje pad povjerenja u kriptoprojekt Veracity, Vera, simbolički prikaz rug pull narativa, straha investitora i tržišne neizvjesnosti. U posljednje vrijeme sličan obrazac vidimo i kod Veracity projekta i Vera tokena. Pojam rug pull počeo se koristiti olako, bez razdvajanja pojmova, bez kronologije i bez razumijevanja tehničke pozadine. Upravo zato je važno stati, smiriti ton i hladno sagledati što se točno događalo od samih početaka projekta, koje su činjenice provjerljive, gdje nastaju sumnje i zašto se povjerenje zajednice postupno urušava. Ovaj članak nema za cilj braniti projekt, niti ga unaprijed osuđivati. Cilj je dati jasnu, kronološku i razumljivu sliku, kako bi svaki čitatelj na temelju činjenica mogao donijeti vlastitu procjenu o riziku i ulaganju. Kako? Hvala što ste gledali, pretplatite se za više sadržaja.